Draga djevojka i svatko želi nju, al mi je ne damo, jer ona je dio nas i ostat ćemo tu. Cijeli život živim tu, kao u nekom plavom snu. To je zemlja dide mog i od samog ja ostajem na njoj. Cijeli život živim tu, kao u nekom plavom snu. To je zemlja dide mog i od samog ja Nakon osvojenog prvenstva Hrvatske 1994. godine, drugog u kojem su se Hajdukovci pokazali najboljim u neovisnoj Hrvatskoj, i nakon još jednog nezapamćenog slavlja, slijede žestoke pripreme u talijanskom Campo di Giove, a kasnije i u Splitu. Trener Ivan Katalinić, najtrofejniji vođa bijelog pogona, nije štedio nikoga, ni na Marjanu, ni na Poljudu. Cilj, zapravo 4 cilja su jasna. Osvojiti Superkup, izboriti se za što viši plasman u kupu evropskih prvaka, te osvojiti nacionalno prvenstvo i kup Hrvatske. Klub se i pojačao, željan podviga. Može li to Hajduk ostvariti? Prvi cilj je postignut još istog ljeta. Bijeli su opet nadvisili zagrebačke modre, jednako kao i prošle godine kad su, kao osvajači kupa, pobjedili Kroaciju aktualnog državnog prvaka. Ivica Mornar je dao gol u Splitu, a u Zagrebu je presudio Štimčev gol iz 11-terca. Uvertira u još jedno slavlje u bijelu.
Ligu prvaka Europe Hajduk je uzletio pun igračke snage i nade. Prva stanica bila je Varšava, glavni grad Poljske gdje ih je čekala Legija, višestruki prvak svoje zemlje, željan, poput Hajduka, afirmacije u Europi, oran da u izravnom okršaju odluči kome je mjesto u Ligi šampiona.